to Coca-Cola. Pijete kavu? Da. Je li dobra? Nije ljuta kava. Kako je dobra. Jeste. Ljuta je. Hoće malo popiti. A to je Coca-Cola. Ne. Ma gdje je to Coca-Cola? Nije, to je ljuta kava. Ne, ono... Malo opet... Kavu pijete, polako. Ili vruća? Je li vruća kava ili hladna? Vruća. Pušite ako je vruća.